Braćo i sestre u Kristu, danas slavimo blagdan uznesenja Blažene Djevice Marije, ili kako je u našem narodu popularan naziv Velika Gospa. Velik je ovo blagdan. Veliko znamenje smo čuli kako nam to osvjetljava i današnja služba riječi. Prvo čitanje počinje. Otvori se hram Boži na nebu i pokaza se kovčeg saveza. Ovo su velike riječi. Da shvatimo slike knjige otkrivenja, ne smijemo se nikad zadržati na samoj slici, nego na onom što ona poručuje. Hram i kovčeg uvijek ukazuju na Božju prisutnost u svom narodu. Slijedi druga slika. I znamenje veliko pokazao se na nebu. Žena trudna, zaodjevena suncem, mjesec je pod nogama, a na glavi vijenac od 12 zvijezda. Ali pokazuje se i drugo znamenje, zmaj velik, ognjeni, boja krvi i nasilja, sa 7 glava i 10 rogova, na 7 glava 7 kruna, što označava silnu snagu i moć. On povlači trećinu zvijezda, dok žena ima na glavi samo 12 zvijezda. Zmaj vreba na dijete žene. Međutim, rođenjem djeteta nastaje obrat i dijete pobjeđuje. I ustoličeno je na nebu. Vladar je svih naroda i povijesti. Žena bježi u pustinji i glas silan čuje se s neba. Sada nasta spasenje i snaga i kraljevstvo Boga našega i vlast pomazanika njegova. Uznesenje Marijino na nebo je plod pobjede djeteta Marijina i Božjega nad zlim i smrću. Junačko djelo izvede mišicom svojom, raspršije one koji su oholi u misli srca svoga. Zbasi s prijestolja vladare, a uzvisi neznatne. Gladne zasiti dobrima, a bogataše otpusti praznih ruku. Priskoči u pomoć Izraelu, sluzi svome, sjećajući se milosrđa. Kao što obeća ocima našim, u prilog Abrahamu i potomstvu njegovu do vijeka. Marija ostade s Elizabetom oko 3 mjeseca, zatim se vrati svojoj kući. Riječ je Gospodnja. Slava tebi, Kriste. U Evanđelju Marija nam u svom hvalospjevu veliča, iznosi čudesnu sintezu povijesti spasenja, u kojoj je ona početak svojom malenošću i vrhunac s Kristom spasiteljem. Tako u Mariji imamo prikazan život crkve, kao u praliku i poziv upravljen svakom čovjeku. Čovjek nije stvoren da propadne, nego da dođe svom dovršenju, da se kao osoba nađe u Bogu. U Mariji imamo ispunjenje nade čovječanstva. Čovjek je pozvan da živi i svoje konačno ostvarenje nađe u Bogu koji je ljubav. Samo u Bogu postajemo čovjek, veli sveti Ignacije mučenik. Braćo i sestre u Kristu, Marija nam se ukazuje u životu i u smrti kao znak poziva crkve. Ona nosi u krilu spasitelja
Mesiju i zato preuzima na sebe teret sudbine svega svijeta. Nadilazi mentalitet i mišljenje židovske djevojke. Vratimo se 2000 godina unatrag, pa kako je bilo Mariji? Okružena je židovima, ostala je trudna, židovi jedva čekaju da je kamenuju, pa kako jedna djevojka koja nije u braku, kako može ostati trudna, čak kažu po nekom duhu svetom, židovi nisu ni čuli za duha svetoga. Marija živi u takvom okruženju, u nekom zabitom selu, u malenoj kućici. Svi su preduvjeti ostvareni da ju grubo pogube, ali ona vjeruje. U početku i ona sumnja, ali je se konačno otvara puninu Božjoj i istini. Nema više straha u njoj. Hrabro nosi božansko dijete i govori: Gospodine Bože moj, neka bude tvoja volja. Marija je, kako pjeva preslovlje, početak i slika budućeg savršenstva crkve. Marija je i stvarni početak crkve, koja se uzda, trpi, koja uvijek treba biti sa svojim narodom. I dok crkva slavi Marijino uznesenje, gleda puninu onog što će ona postati, ako ostane vjerna Isusu Kristu, kako je bila Marija, iako nosi teret problema svijeta, ne zaboravivši na svoje dostojanstvo i uzvišeno poslanje koje je dobila od Boga. Marija je i živi znak Božje prisutnosti usred čovječanstva, kovčeg novog saveza. Kao Marija i crkva mora biti jednostavna, siromašna, posvećena Bogu, kao što to pjeva Marija u svojem i u himnu crkve: Veliča duša moja Gospodina. Svetkovina Marijina uznesenja je znak i anticipacija i našeg uskrsnuća. Ona mora podržavati našu nadu u hodu često tako mračnom i nesigurnom, koje je ispunjeno mnogim križevima i nevoljama, ali nada uskrsnuće i život vječni uvijek mora biti jača od svih nevolja i briga koje nas zatiču na našem životnom putu, na ovoj zemlji, u ovoj dolini suza. Mi smo samo prolaznici prema vječnosti, prema nebeskoj slavi. Zato moramo s Kristom kao i Marija surađivati u borbi protiv grijeha i zla, protiv civilizacije smrti, za civilizaciju života, protiv nepravda i nasilja, za pravdu i mir, da zavrijedimo biti sudionici nebeske slave. Tako neka bude. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Ako vam se sviđa epizode, molim vas da se pretplatite i kliknete zvonce. U potpunosti je besplatno. Na taj način nam pomažete širiti Isusovu slavu. Od srca hvala na svakom komentaru i svima vama koji ovo podijele dalje, jer na taj način nas YouTube prepoznaje i širi ove videe. Od srca vam svima hvala. Neka vas dragi Bog blagoslovi, vječno čuva, a za gor Gospe prati do vijeka. Amen. It's not the hardest thing to do.